When you see a jumping snake, run! Pozdrav ekipa! Hvala vam što ste odvojili svoje dragocjeno vrijeme za još jedno druženje s nama. U ovom slučaju točnije sa mnom. Jučer sam došao iz Bihaća, a danas već idem za Hercegovinu. A razlog tome je što idem na jedno mjesto u blizini Stoca. Međutim, to nikad ne biste pogodili gledajući slike i vide tog mjesta. Vi biste vjerojatno mislili da je to ili Karibi, ili Meksiko, ili ne znam, neko drugo egzotično mjesto, ali definitivno ne biste rekli da je to u našoj Bosni i Hercegovini. Ja se nadam da će biti dovoljno vode da vam pokažem to mjesto, s obzirom da je Hercegovina i da je bilo veoma vruće ovih dana. Pa uz tu nadu, uđimo. Evo nas, kod prvog bazena koji izgleda kao iz Meksike sa punci. Malo smo se osvježili pa ćemo nastaviti dalje. Ovdje sada ulazimo u kanjon i idemo kroz. Voda nije duboka, nećemo se nigdje hvatiti, dakle, iznad pojasa. Podijelit ćemo se na neki način u 3 grupe. Gledajte gdje stavljate, pogotovo ruku gdje stavljate. Kada se budemo hvatali za stijene, gledajte, morate tačno vidjeti tamo gdje stavljate ruku. Nikad ne stavljate ruku u nepoznato. Ne zavlačite, ne stavljate iza stijene ruku. Gledajte gdje je ruka, a ostalo će vam se sve razbježati od noga, tako da neće biti problema. Znači najveću pažnju moramo obratiti pažnju na ruke i gdje sjedamo. Trenutno se nalazimo u srcu džungle. Ovaj neistraženi predio skriva mnoge opasnosti. Hoće li naši junaci preživjeti? Pogledajte u nastavku. I naši junaci su uspjeli naći poznati hercegovački vodopad. Ova avantura je uspješno završila. Nije završila, idemo gore. A ima još jedan. Da, vrati. Privaj. A, pardon, nismo završili, ali uskoro ćemo završiti.
A nakon ovih prelijepih prirodnih ljepota idemo malo uživati u povijesnim znamenitostima. Posjećemo Daorson, stari ilirski grad. Nažalost, neki su devastirani. Nažalost, ali evo ovaj. Vjerovatno i on prevrnuo bio, ali su ga vratili da stoji uzgor. Evo, sem dole ima. I na ovom se može vidjeti simbol, vrlo rijedak simbol što se stečaka tiče. Ovo ti je simbol onoga beskonačnosti, jeli? Da. Ali to je bio završetak didovog štapa. Aha. Ovo je štap velikog dida Crkve Bosanske Bije. I tu ima isto epitaf na starobosanskoj ćirilici. Ne znam tačno šta piše, vjerojatno možda neđe u udžbenicima se može naći. Ali u svakom slučaju vrlo rijedak primjerak ovoga uklesanog didovog štapa. Što znači da je lokacija bila jako bitna. Ajmo ovdje da vidite kapiju vam. Evo nas na Daorsonu ispred Kiklopskih zidina. Kao što vidite, ogromne kocke kamena koje su i donešene ovdje, a i postavljene. Još uvijek ne znamo kako. Takozvane Kiklopske zidine zato što legenda kaže da su ih Kiklopi donosili i zidali. To je još iz mikenske civilizacije ostala taj mit. Znači, što se tiče samih zidina, ne postoji nikako vezivno tkivo. Ne postoji cement, ne postoji ništa što bi zalijepilo jedan kamen za drugi, nego su pod težinom kamena oni postavljeni. Eto ga, završila još jedna avantura. Ja se nadam da ste vi uživali, bar i upola koliko smo mi. Do trenutka kad će biti ovaj video već pušten, vode neće biti, ali se javite našim vodičima na jesen za ovu savršenu avanturu. Mi se odjavljujemo iz Daorsona i vidimo se u nekom drugom videu. Pozdrav! Pozdrav! Samo za mog kolegu Ivana javljamo se uživo iz srca džungle, Quebrada La Honda San Rafael. A ovdje smo jedno 10 km udaljeni od bilo kakve civilizacije. Ovdje žive samo majmuni i zmije i mi naravno. Hoćemo li uspjeti naći put odavdje? Ne znam, ali ćemo se potruditi. Ivane, vidimo se u ponedjeljak.